Zaprešički ogranak HNS-a dobio novo vodstvo. Policija najavila pojačane mjere nadzora brzine na prometnicama. Izložba Dalibora Stošića u Glipoteci Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na izbornoj skupštini Zaprešički ogranak HNS-a odabrao je novo vodstvo stranke, dok je u međuvremenu 40 članova podružnice Zaprešić odlučilo napustiti stranku, neki nakon višegodišnjeg članstva, nezadovoljni odnosom županijskog vodstva stranke prema ogranku. Zaprešički ogranak HNS-a na izbornoj skupštini prošle nedjelje odabrao je novo vodstvo. No tome prethodilo napuštanje stranke od strane 40 njezinih velikim dijelom dugogodišnjih članova. HNS podružnica Zaprešić došla je u sukob sa županijskim predsjednikom i on je po ishitrenom postupku raspustio podružnicu i sebe, njega je središnji odbor stranke imenovao povjerenikom. Međutim, on je u vrlo kratkom roku sazvao skupštinu ne ostavljajući prostora da se sredi registar članstva Zaprešića i tu je došlo do manipulacije. I članovi revoltirani nemogućnošću izlaska na izbornu skupštinu 10.7. su donijeli odluku da će istupiti iz stranke. Novo izabrani predsjednik Zaprešićkog ogranka stranke i jedan od njezinih utemeljitelja pojasnio je zbog čega je došlo do izbora novog vodstva. Poziv središnjice, odnosno iz stranke HNS-a, da napravimo reda jer je dosta veliki, kako bismo rekli, ne nered, nego možda nerad bio u podružnici Zaprešić i stranka nije bila zadovoljna sa tim rezultatima, moralo se nešto načiniti, novim izborom i novim ljudima napravi iskorak i dobije ono mjesto u Zaprešiću koje stranci pripada. 47 članova koji su napustili stranku navode još jedan od razloga zbog kojeg su imali neslaganje sa županijskom organizacijom, a koji je doveo do njihovog napuštanja stranke. Još jedan razlog je bitan, a to je da se nama često iz županijske organizacije upućivao prigovor na našu temu zaštite okoliša, a to je nama jako važna tema, tema koja se tiče svih građana i mi smo odlučili istupiti iz stranke i nastaviti svoj rad kroz civilnu inicijativu, rad na zaštiti okoliša i rad na drugim temama koje su vezane za Zaprešić. Novo vodstvo kreće s pripremama za nadolazeće izbore, a u taj proces, kako navode, bolje je krenuti bez nezadovoljnih članova stranke. Ko je nezadovoljan, ima pravo da se ljuti. Ko želi napustiti HNS, znači njegova je volja, ali onda nije niti pravi HNS-ovac. E sad je ispis. Ispis je ispis. Svako može birat društvo, može birat prijatelje, može birat stranke, to je njegovo. Da se nešto dogodilo spektakularno prema ono što se dogodilo u Zadru nije ništa. A nama to ne smeta. Onaj ko nije zadovoljan nama ne bi donio boljitak, nego bi nam samo donio teret i nezadovoljstvo u sebi. Zaprešički ogranak stranke nakon istupanja dijela članstva trenutačno broji 63 člana, a cilj im je privući što veći broj mladih. Policijska postaja Zaprešić najavila je pojačane mjere nadzora u narednim danima zbog dva smrtna slučaja na prometnicama. Navedeno pojačanje preventivno-represivne aktivnosti za cilj ima povećanje sigurnosti svih sudionika u prometu, pa iz policije pozivaju na poštivanje prometnih propisa i odgovorno ponašanje. Nadalje, ova policijska postaja je i do sada provodila preventivno-represivne aktivnosti i ciljane akcije, posebice glede vožnje pod utjecajem alkohola, zatim nadzor brzine kretanja vozila kao i zaštite pješaka u prometu, dok će se u narednom periodu iste aktivnosti pojačano poduzimati posebice glede alkoholiziranosti vozača, brzine kretanja vozila te nadzor korištenja sigurnosnog pojasa, dječjih sjedalica i mobitela za vrijeme vožnje te nadzor vozača motocikala, mopeda i bicikala. Skrećemo pozornost svim sudionicima u prometu da će ova policijska postaja dana 14. srpnja 2016. godine provoditi preventivno-represivnu akciju nadzor vozača motocikala, mopeda i bicikala, a dana 15. na 16. i 16. na 17. srpnja 2016. godine ciljanu akciju alkohol, droge i brzina.
Kipar Dalibor Stošić je u Glipoteci Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti izložio veliki broj skulptura koje su svojevrsna retrospektiva njegovog rada i karijere. Otvorenje izložbe privuklo je veliki broj posjetitelja, od umjetničkih laika do umjetničkih znalaca. Kipar, profesor, dobitnik prestižne Matisove nagrade i odlikovanja reda Danica Hrvatske. Sve je to umjetnik Dalibor Stošić, koji je u Gliptoteci Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti predstavio svojevrsnu retrospektivu vlastitih radova. Toma je 25 godina života. Znači, krenio sam na to putovanje, na tu avanturu prije 25 godina i ovdje otprilike sve što sam uspio naći po tim otocima, morima i tako dalje sam donio tu i iskrcao i tu je na sama došao pokazati. Eto, to je to. A da vam sad pričam o inspiraciji kako ide, kako se dešava. To je stara priča o čeliku i drvetu s jedne strane i o ovim baroknim okvirima i nekakvim punjenim pticama. Jedna od najbitnijih stvari umjetnosti jest sloboda, ističe Dalibor, a to je samo jedna od stvari koje pokušava usaditi svojim studentima na Akademiji likovnih umjetnosti. Slobodu, to je najteže, jer oni su premladi i još ne mogu tako, postoje jedan period sazrijevanja, ali ono što mi je najvažnije je da ih naučim kritički misliti o tome šta rade, da imaju tu distancu, da se ne zaljubljuju u svoje stvari i da su, nadam se, slobodni. Otvorenje izložbe posjetio je veliki broj zaljubljenika umjetnost, od umjetničkih laika do pravih znalaca i ambasadora. Svi su bili oduševljeni ovim presjekom Stošićeve karijere, koja se rijetko viđa u ovakvom velebnom izdanju. Pa čini mi se da je ovaj projekt i ovaj izložbeni projekt Dalibora Stošića jedan od njegovih projekata koji će se, pa mogu to slobodno reći, pamtiti, jer se radi o jednom vrlo pomno odabranom materijalu, dobro koncipiranoj izložbi, koja ga na najbolji, rekao bi, način prezentira i gdje su zapravo okupljeni njegovi antologijski radovi. Kod Stošića fascinira stamenost i snaga, to je jedna vrlo moćna skulptura i jako mi uzbudljiva ta kombinacija starog drva i metala, dakle organsko i anorgansko. Onda svi ovi organički elementi, kosturi, ptice, pomalo me to podsjeća na Damjena Hirsta, ali sve u svemu stamenost, snaga, moć, voluminoznost koja uistinu plijeni pažnju i uvjerava čovjeka u to što on radi. Stvarno je fascinantno vidjeti taj cjelokupni opus i jedan jedinstvena prilika ovdje, jer inače su stvari jasno po skladištima i nemoguće doći do njih ovako u skupu. Evo, fasciniran sam i preporuka topla tokom cijelog ljeta da se posjeti ova izložba. Osebujne i zanimljive skulpture Dalibora Stošića svi zainteresirani mogu pogledati do 18. rujna. Zbog planiranih radova na elektroenergetskim postrojenjima distribucijske mreže na području pogona Zaprešić, sutra od 8 do 14 sati u prekidu električnom energijom biti će sljedeća naselja: Vučilčevo, Lukavec, Lugarski brijeg, Prosinec, te sljedeće ulice u Dubravici: Pavla Štosa i Sutlanske doline. Policija je tijekom proteklog dana zabilježila dvije prometne nesreće i jedan slučaj krađe. Više slijedi u izvješću. Za jučerašnji dan na području policijske postaje Zaprešić izdvojit ćemo sljedeće događaje. Bilježimo dvije prometne nesreće sa materijalnom štetom koje su se dogodile u Zaprešiću, te jednu krađu mobitela u mjestu Pojatnom ispred jednog ugostiteljskog objekta gdje je došlo do krađe mobitela iz nezaključenog vozila. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sutra u 17 sati, a do tada, doviđenja.